Uzgojili ste presadnice i pripremili ste ih za sadnju. Biljke su izrasle na visinu koja je optimalna za presađivanje u tlo, ali nakon sadnje primjećujemo da se nešto čudno događa. Biljke koje smo posadili pale su na tlo. Šta se događa sa biljkama? Nakon toliko truda ovo stvarno želimo izbjeći. U ovom videu donosimo vam nekoliko razloga zbog kojih biljke propadaju nakon sadnje. Pratimo aktuelne teme i na vrijeme pripremamo našu publiku na moguće štete do kojih dolazi pri uzgoju voća i povrća. Ukoliko vas zanimaju ovakve i slične teme, podržite naš rad. Označite ovaj video sa like, a da bi pravovremeno dobivali obavijesti o novim aktuelnim temama, zapratite naš kanal. Sada kada je sadnja biljaka u zaštićenom prostoru završena, a sadnja na otvorenom je pred nama, često dolazi do propadanja ili uništavanja naših biljaka. Do toga dolazi iz nekoliko razloga, a najčešći su uzrokovani gljivičnim oboljenjima ili štetnicima. Bilo koji razlog da je u pitanju, moramo reagirati na vrijeme. U videima na temu sadnje povrća uvijek naglašavamo da je u vrijeme sadnje obavezan tretman protiv bolesti. I sada ćemo reći da je prvi i najčešći razlog padanja stabljike na tlo gljivično oboljenje koje se javlja u donjem dijelu stabljike. Na tom dijelu je idealno mjesto za razvoj gljivica jer je vlažnost iz tla pogodna, a i temperatura zraka. Na tom mjestu stabljika postane mekana i ne može držati biljku uspravnom. Biljka tada pada na tlo, a daljnjim djelovanjem bolesti stabljika propada, nakon čega i biljka uvene. Nažalost, simptome ove bolesti teško je uočiti, pa se zaraženost primjećuje tek nakon što je šteta već napravljena. Protiv ove bolesti naravno treba se boriti preventivno prije same pojave bolesti. Za to možemo koristiti pripravak od sode bikarbone ili neki od hemijskih preparata. U profesionalnom uzgoju povrća koriste se preparati poput Previcur Energy, Proplant, Bulb i drugi slični preparati. Dovoljno je na 10 litara vode dodati 10 ml Previcur preparata te sa 2 decilitra zaliti svaku biljku. Na sličan način koristimo i sodu bikarbonu. Pripravak od sode radimo tako što 25 grama ili 1 kašiku sode bikarbone rastopimo u 10 litara vode. Sa tom vodom zalijemo korijen biljke, ali i uradimo prvi tretman prskanjem čitave stabljike. O upotrebi sode bikarbone smo već dosta govorili i često je upotrebljavamo u uzgoju povrća, a u narednim videima vidjeti ćete faze u kojima se ona može primjenjivati. Drugi razlog zbog kojeg dolazi do djelomičnog ili potpunog oštećenja stabljike povrća jeste djelovanje štetnika. Ti štetnici su najčešće puževi koji se hrane listom ili stabljikom, ali imamo i one druge štetnike koji mogu biti pod zemljom ili iznad nje. Najopasniji su podzemni štetnici koje je teško uočiti, a još teže uništiti. Naravno da i u ovom slučaju treba pravovremeno reagirati i spriječiti veće štete. Puževi se najčešće kreću noću kada su temperature umjerenije i nema sunčevog zračenja. Njihovo kretanje je sporo, pa najčešće nisu daleko od biljke na kojoj su napravili štetu. Da bi se mogli nositi sa štetnikom i da bi spriječili njihovo djelovanje, moramo znati prepoznati o kojem štetniku se radi. Konkretno puževi nanose štetu na listovima sa kojima se hrane. To lako primjećujemo i ako reagiramo na vrijeme, dovoljno je ukloniti štetnika sa biljke i odstraniti iz vrta. Ako je puž oštetio glavnu stabljiku, postoji mogućnost da se ona neće oporaviti i neće nastaviti sa rastom.
Takve biljke najbolje je zamijeniti sa drugima. Puževe možemo i privući mamcima koji ih privlače. Za to se može iskoristiti pivo koje će preko noći privući puževe. Ujutro je potrebno klopke isprazniti i pripremiti novu klopku za sljedeću noć. Pored puževa moguća je i pojava raznih gusjenica koje se hrane također zelenom masom biljke. I njih je najbolje fizički odstraniti, a u invazivnoj fazi kada ih ima veći broj treba koristiti neki od insekticida. Za suzbijanje ovakvih i sličnih štetnika može se koristiti i preparat od listova koprive koji jednostavno spremite tako što koprivu ostavite 24 sata da se natapa u vodi. Općenito insekticid od koprive može se primjenjivati protiv lisnih ušiju i drugih insekata koji napadaju stabljiku biljke. Veliki problem nastaje kod onih podzemnih štetnika. Nakon sadnje biljaka razvija im se korijenov sistem. Korijen biljci služi da usvaja vodu i hranjiva iz tla, a u slučaju oštećenja korijena biljka ostaje bez te vode i hrane te uvene. To se može dogoditi uslijed djelovanja štetnika poput rovca ili tušta koji se hrane korijenom biljke. Njih je teško uočiti, ali prilikom obrade tla treba pratiti njihovu populaciju. Ako se po kvadratnom metru pronađe do 1 jedinka ovog štetnika, situacija je podnošljiva, međutim, ako je veći broj jedinki u tlu, naše biljke će biti ugrožene. U fazi obrade tla ove životinje treba odstraniti iz tla, a ako nismo u mogućnosti da ih uklonimo, to možemo uraditi i insekticidom. Naravno, najbolje bi bilo da se koristimo nekom prirodnom metodom suzbijanja ili odbijanja štetnika. Tu se je najbolje pokazao plodored. Birajmo biljke koje odbijaju štetnike i na taj humaniji i ekološki prihvatljiv način riješimo se ovih štetnika. Kod napada ovih štetnika na naše biljke, simptomi su najčešće vidljivi kada je korijen biljke potpuno oštećen. Sve dok biljka može crpiti malu količinu vode iz tla, ona izgleda dobro, međutim pri prvom sunčanijem ili toplijem danu oštećene biljke venu. U ovakvim situacijama, bilo da se radi o bolesti ili napadu štetnika, treba vršiti kontrolu. Ako nemate u blizini stručnu osobu, to uradite sami. Dovoljno se dugo družimo i puno smo toga već naučili. Primijenite znanje i pobrinite se za vaše biljke. Prvi korak je da provjerite nadzemni dio biljke. Prvo obratimo pažnju na prostor iznad tla. Rekli smo da se tu najčešće razvija bolest. Ako je stabljika čitava i ništa se nije hranilo sa njom, tada je vjerovatno već mekana i tada se definitivno radi o bolesti uzrokovanom gljivicama. Ako na stabljici fali dio lista ili čitav list, tada se je nešto hranilo njom. U tom slučaju treba provjeriti područje oko biljke jer bi u blizini mogao biti puž ili neka gusjenica. A ako je stabljika biljke čitava, ali biljka je uvenula, tada treba obratiti pažnju na korijen biljke. U ovom slučaju treba pažljivo izvaditi biljku zajedno sa korijenovim sistemom i vidjeti stanje. Ako se radi o nekom štetniku, tada se vidi da je korijen ispresjecan, ali tada najčešće se vide ili kanali ili ostaci korijena. Nekada korijenovog sistema nema nikako. Tada je najčešće u pitanju bolest korijena koja također dolazi uslijed gljivičnog oboljenja. Pratite vaše biljke i redovito vršite kontrolu da bi što prije otkrili posljedice bolesti ili štetnika. Zaštitne tretmane uradite na vrijeme i ne prepuštajte ništa slučaju. Bolje je spriječiti nego liječiti. A mi se nadamo da ste dobili sve informacije na ovu temu, a ako vam zatreba neko objašnjenje, uvijek nam možete pisati u komentarima. Podijelite ovaj video sa prijateljima na društvenim mrežama kako bi i oni došli do ovih informacija i ne zaboravite ostaviti jedan like.